Naravno da smo svi prezadovoljni jer sami rezultat, a igra naše reprezentacije je bila vrhunska. Ono što smo se pribojavali, pribojavali smo se te atmosfere, pribojavali smo se domaćina koji je novi u tim kvalifikacijama, koji imaju tu domoljubnu crtu izraženu jer žele se pokazati u najboljem svjetlu, promovirati svoju novu domovinu, odnosno taj put kroz nogometni svijet. Uspjeli smo ih ohladiti brzim zgodicima, kvalitetnom igrom, pristupom, a na kraju krajeva i ta kvaliteta koja je očita i na našoj strani došla je do izražaja. Kada smo govorili o krajnjoj liniji o našoj skupini koja je takva kakva je u krajnjoj liniji, kad smo je dobili, rekli smo prilično će biti bombastično, ali za sada možemo li reći da ide sve po planu i programu iz jednog najobičnijeg razloga. Gledajući ove prve preliminarne utakmice, Ukrajina, Turska, Hrvatska, Island, Finska, Kosovo, dojam nekako ostaje da je zaista Hrvatska preko noći, kažemo to tako, postala favorit broj 1. Jer i sad ovo što smo čuli od Ivana Perišića i Ante Čačića sugerira sve ovisi o nama. I ako pobjedimo u Finskoj, ako odradimo još nekakav dobar rezultat, da bi mogli i prije vremena, prije što smo se nadali, ostvariti zacrtani cilj i biti prvi u skupini. Nakon dobijanja skupine koja je dosta zahtjevna, ali ipak mi smo svi rekli da smo mi favoriti. Ne možemo pobjeći od te činjenice jer ipak imamo daleko najbolje igrače. Ali nismo znali kakva će biti Turska, ali tako? Da, nismo znali kakva će biti Turska. Međutim, ja se okrećem nama. Ne gledam protivnika, gledam nas, gledam igrače koji igraju u vrhunskim klubovima, igrače koji su nositelji u tim klubovima, koji su možda velika većina, pogotovo ovih igrača koji su nositelji, su u najboljim godinama, u najboljoj optimalnoj formi. Tako da je zaista sve na nama. I ovo što su rekli izbornik Čačić i Perišić, svaka utakmica, ne svaka, ali velika većina utakmica će ovisiti isključivo o našem pristupu, o našem trenutnom raspoloženju.